Svake godine u aprilu mjesecu Sarajevo postaje glavna destinacija i mjesto i susreta za spisatelje i izdavače, kako onih iz Bosne i Hercegovine, tako i iz regije i svijeta. Šta je ono što nas očekuje na ovogodišnjem sajmu knjige u Sarajevu, saznaćemo u nastavku. 34. sajam knjige je izvanredan događaj koji slavi kulturu i umjetnost štampane riječi. Kao ljubitelji knjiga i pisane riječi, svi smo danas ovdje okupljeni s jednim ciljem, da proslavimo knjige i sve ono što one predstavljaju. Ovogodišnji sajam knjige donosi nam bogat i raznolik program. Imaćemo izdavače, pisce, umjetnike iz cijele zemlje i iz inozemstva i oni će nam predstaviti svoja najnovija djela, čime se promovira kultura, umjetnost naravno, te potiče razgovor i dijalog između autora i čitatelja. Ne postoji značajnije mjesto u Bosni i Hercegovini, a ni u regiji, od onoga što je sajam, što je susret, što je prepoznavanje onoga što je autentična vrijednost. I zato ovaj sajam i ova kuća, kao centar kulture, umjetnosti i svega drugoga, treba bude od posebnog interesa onih koji danas odlučuju, koji govore o drugima tako na način kao da je to nešto sporedno, pored puta. Nije pored puta, ovo je najbolji znak ljudskosti. Kao što smo najavili, u toku sajma realizujemo niz programa, između ostalog i o autorskim pravima i slobodi izražavanja, autentičnosti i integritetu originalnih dijela kreativnosti i njene važnosti za zaštitu umjetničke i kreativne izražajnosti, te različitim načinima na koje one se mogu primjenjivati u današnjoj digitalnoj eri. Također, želimo razgovarati o aktualnim pitanjima kao što su piratstvo sadržaja, sloboda izražavanja i zaštita privatnosti u svijetu autorskih prava. Sajam knjiga je također prilika da se proširi vidokrug, upoznaju nova autorska djela, otkrije nešto novo. Nemojte nikad zaboraviti, nije knjiga najbolji drug. To je izmišljeno. Čovjek je čovjeku najbolji drug, jednako kao što i vuk i zvijer. Na čovjeka se moraš osloniti, ali moraš neko da bude normalan, otvoren i nikako da ne bude onakav kako mi živimo vrijeme ovdje i danas i na svim stranama svijeta.